predstavite razloge donošenja zakona o izmenama i dopunama Zakona o udžbenicima i drugim nastavnim sredstvima i pomagalima u biračkom postupku. Naime, u današnje vrijeme gdje nam je promjena jedino ono što je stalno, bilo je nužno izmijeniti postojeći zakon koji je iz 2009. godine, zato što u njemu nismo imali nešto što imamo novine danas i također je bilo potrebno precizirati, znači u zakonu što radi, odnosno donosi ministar, a što radi vijeće za udžbeničku politiku i kada nema toga vijeća, na koji način prebatići taj vlak. Znači u članku 2, u članku 2, dakle 2, ako dodali, znači da će u županiji Dabrano-Hercegovačkoj sada postojati i ti elektronički udžbenici, pa je zato bila nužna ta izmjena. Također smo, znači, u članku 8 predvidjeli da udžbenički standard donosi ministar, a elemente i kriterije za vrednovanje, odnosno uspoređivanje, usklađivanje udžbenika sa predmetnim kurikuluma donosi vijeće za udžbeničku politiku, a ako to vijeće za udžbeničku politiku nije osnovano, onda ministarstvo može ovlastiti neku drugu instituciju da obavlja poslove vijeća. I ono što je još važno, znači u ovom pravilniku, osim ovih tehničkih promjena, iz 2009. smo još imali ministarstvo prosvjete, pa smo promijenili ministarstvo obrazovanja, stavili smo, znači, odnosno definirali, pošto znamo da su naši županiji udžbenici besplatni i da ih nabavlja ministarstvo, pa smo, znači, definirali da ti udžbenici moraju biti koncipirani na način da minimalno traju 3 godine, osim onih udžbenika koji se koriste kao radni materijali u prvom razredu i na tim udžbenicima se može, znači, nešto dopisivati, šarati ili crtati. I ono još što smo definirali, odnosno postavili, pošto je u našoj županiji isti, znači, udžbenik definiran u svim školama, a do sada smo imali da na stručne aktivi biraju škole, pa kako ne bi se dogodilo da je različit udžbenik u jednoj školi u odnosu na drugu, znači oformit ćemo i županijski društveni aktiv koji će dati preporuku koji će se udžbenik koristiti u školama u županiji Zapadno-Hercegovačkoj. Zahvaljujem, ako imate pitanje. Hvala gospodinu Mikuliću. Ja otvaram raspravu. Možda nisam siguran, ovdje sad je gospodin Mikulić rekao, znači da mi pitanje ovaj vijeće za udžbenike, znači da ministarstvo, mada se silom vrijeme spominje u članku 6, ovaj, stavak 7, kada ako vijeće iz stavka ovoga članka nije osnovano, ministarstvo može ovlastiti drugu instituciju za obavljanje poslova vijeća i formirati posebno povjerenstvo i radnu skupinu za tu svrhu. Ne znam, baš treba staviti ovdje ministarstvo, mada u starom, odnosno u starom postojećem zakonu stoji ministarstvo, a ovdje ovaj članak 11 koji se odnosi na članak 20, na članak 29 zakona, kaže ministar ili ministri iz više županija, ako vijeće osniva više županija, zajedno osnivaju vijeće i imenuju njegove članove najkasnije u roku od 6 mjeseci, kako dalje. Znači ovdje se spominje ministri, ova članak, a gore je ministarstvo. Mislim da bi bilo logičnije da i u ovome gore članku, znači u tom stavku 7 koji je dodao, da piše, znači da je ministar. I vi ili ministrica, znači ovaj članak 10 koji govori članovi županijskog stručnog aktiva, učitelja i nastavnika po predmetnim područjima daju preporuku koji će se udžbenici koristiti. Evo vidi recimo mama, prijedlog kolega za mama u tom pravcu, oni daju preporuku da li je, znači onda da to mogu dati preporuku, pošto imamo svaka škola ima svoj aktiv, pa onda vidim, bit će valjda županijski aktiv, možemo se preporučiti neka dva ili tri udžbenika za isti predmet, pa da ministar ili ministar se u ovom slučaju odluči koji će udžbenika ili se može dozvoliti da se koristi za istu godinu škole jedan ili više učenika. Evo, to je zapravo obrazovanje. Zahvaljujem, gospodine Mikulić. Možete odgovoriti na pitanje. Znači, na prijedlog vijeća će ministrica odobriti udžbenike koji se mogu koristiti u županiji Zapadno-Hercegovačkoj.
to će biti više udžbenika. Međutim, županijski aktiv će od tih više udžbenika izabrati udžbenik koji će također biti u svim školama u županiji Zapadno-Hercegovačkoj. Recimo da matematiku da bude jedan, hoće li to biti nastavni kraj ili školska knjiga ili logovita ili neko drugi, znači od tih ponuđenih odobrenih udžbenika koje će biti dobiti, to županijsko vijeće će. Koliko će vrijediti? Vrijede tri godine minimalno, mogu i više. Zahvaljujem gospodine Mikulić, zastupnica Marija Lovac. Hvala predsjedniče. Ja bih samo molila da se ovako nešto smo radili slično i prije tri godine isto tako išlo, mislim da išlo po hitnom postupku radi nabave, pošto se bliži kraj školske godine, početak nove, i ono što bih ja zamolila i prilikom odabira ovih udžbenika, ili ne znam kako, prilikom izrade ovog kvalitetu, voditi računa o kvalitetu udžbenika, pošto evo dosadašnja praksa je bila takva, pošto ja isto imam veze s pisanjem, pa znam kako ide i taj tvrdi i meki uvez. Ovi meki uvez kod udžbenika dogodi se da već u prvoj godini ispadnu određeni broj stranica i onda evo mi roditelji smo tu malo lijepili i to, pa bih voljela da bez obzira što je to, znači možda samo tehnička priroda, ali kad već ih naručujemo da postavimo nekakav uvjet ovim ljudima koji će raditi tisak, znači tih udžbenika da to bude kvalitetniji pošto traju tri godine i onda znači stvarno mislim da je to nužno da se ispoštuje ta stavka. Hvala. Zahvaljujem zastupnici Lorić, zastupnik Bandić. Stečan se zahvaljujem. Dakle, po ovoj točci ja prvo imam upit. On je vrlo jednostavan. Evo, kaže kolegica Lovrić da je zakon već išao prije tri godine, jel, po hitnoj proceduri, opet ide. Mi po poslovniku imamo jasno definirano da se mora detaljno obrazložiti kada zakon ide po hitnoj proceduri. Ja vas sada molim da obrazložite zašto ovaj zakon ide ovako po hitnoj proceduri, zašto nije išao recimo od prošle sjednice pa danas došao u redovnu proceduru, jer smatram iznimno važnim zakon. Vi znate da sam ja s ove govornice pričao udžbenicima i to me interesira, dakle, jer ti udžbenici zapravo se i ne mijenjaju previše od te sam ja išao u školu, nije to toliko davno ni bilo. Pa me zanima zašto idealno, molim da mu se detaljno razloži, jer ovdje sad je pa mi moramo to i to. A mi smo to znali, znači je mjesec dana, je dva mjeseca, pred tri mjeseca da ćemo mi morat nešto. Zašto nismo išli po redovnoj proceduri u formi nacrta, prvo pa javne rasprave, jer ovo se tiče svih nas, sve djece i svih roditelja. Zahvaljujem. Pa ću onda krenuti sa obrazlaganjem točke i amandmana. Dakle, prvo je slovo. Mikulić će odgovoriti na vaš upit. Zahvaljujem. To kuće hitne procedure je lepalo, dobro? Dobro, dobro. Što se tiče izmjena zakona o udžbenicima, kaj govorimo malo da. Ovdje, u odnosu na postojeći zakon, imamo samo, usuđujem da reći, tri izmjene koje nisu prije postojale. To je znači da smo dodali smo elektronički udžbenik, zatim smo dodali i dali znači, našim učiteljima da i sada udžbenik koji ćete koristiti putem županijskog stručnog aktiva. I treća izmjena je, prije smo imali da udžbenici za srednje škole se mogu koristiti samo u srednjim strukovnim školama, pa smo ih brisali, znači tehnički strukovni, da može biti u gimnazijama, jer imamo povratnu informaciju od nastavnika, da im nismo baš neko rentabilno tržište, pa smo ostavili mogućnost, ukoliko nastavnici ne izrade udžbenike za gimnazije, da možemo uzeti udžbenike iz inozemstva, naravno ukoliko je usklađen sa udžbeničkim standardom. To je bilo što se tiče takvih izmjena. I to je u duhu kurikulske reforme. Ako treba još nešto.
Izvolite, Radić. Gospodin Mikulić, ja. Dakle, zahvaljujem vam, niste li odgovorili na moj upit. Na moj upit je trebala ministrica odgovoriti, jer ona treba odgovoriti zašto je hitna procedura. Svjestan sam ja što se zna razmišljati, ali niste mi, skraćeno. Dakle, ok, u redu. Idem na obrazlaganje. Važne su ovo stvari i bilo bi dobro da su te dobro. Dakle, ja sam napravio na ovaj zakon amandman, gospodin Jurišić je već spominjao kako sam napravio taj amandman i vidim da je gospodin Jurišić u sličnom smjeru razmišljao sam. Pravo možda i nisam. Međutim, evo, taj članak 4. Nemam problem da ide u ovoj formi koja je definiran u formi prijedloga, ali bih volio da se i ovaj dio doda. Dakle, evo, ja ću samo izmjenu pročitat, pa onda ću obrazložiti. Dakle, u osnovnim i srednjim školama mogu se koristiti samo oni udžbenici i druga nastavna sredstva koja imaju odobrenje za uporabu ili korištenje u školama u županiji Zapadno-Hercegovačkoj prema odredbama ovog zakona, i to od strane ministra prosvjete, znanosti, kulture i športa županije Zapadno-Hercegovačke i stručnog aktiva županije Zapadno-Hercegovačke za svaki pojedini predmet. Dakle, gledajte što ja želim. Želio bi da taj stručni aktiv, jer tu se zapravo radi, ako sam ja dobro shvatio, o struci. Dakle, da ta struka odobri udžbenike. Ponavljam, ja sam s ove govornice kritizirao dosadašnje udžbenike, da ne želim podcjenjivati nikoga, da budem jasan, da nije sposoban i vjerodostojan udžbenike provjeriti. Međutim, dosadašnja praksa nije bila dobra. Ovdje Lovrić, kolegica Lovrić je spomenula, stoji i kao kvaliteti udžbenika. Dakle, mislim da bi najbolji udžbenik mogao odabrati onaj ko s tim udžbenikom ide predavati. I to bi bilo za mene najrazumnije. Dakle, nemam problem s time da i ministarstvo ide s prijedlogom udžbenika, a da i u konačnici odobri o stručno povjerenstvo. Dakle, ali u konačnici da odobri, ne da ministarstvo može bez njega funkcionirati, ali svačate. Dakle, ne da ministarstvo može bez stručnog aktiva, ja shvaćam što se ovdje radi. U konačnici ministar sve odluči. Ne. Dakle, ne može ministar odrediti udžbenik bez stručnog aktiva. Može, odgovorit ćete vi. Zahvaljujem. Ovo je jedna mala opaska. Niste s ove govornice govorili sa neki stari. Ne, ne. Koji? Samo jedan. Gospodine Nikolić, izvolite odgovorite. Hvala, gospodine. Samo da ne bi bilo zakon. Znači, član stručnog tima, mi smo definirali u zakonu u članku 8, stavak 5. Član stručnog tima, a to je stručni tim koji uspoređuje da li su ti udžbenici usklađeni sa kurikulumom. I taj propisali smo ko ne može biti u tom, da ne bi došlo do sukoba interesa. A to je to stručno tijelo, bit će jedan nastavnik, odnosno dva nastavnika iz škole i sveučilišta u Mostaru, će dati recenzije da li su ti udžbenici u skladu sa nastavnim planom i predmetnim kurikulumom. Znači, to je ono što oni daju recenziju. Nakon te recenzije koju oni obave, oni daju prijedlog ministarstvu od nastavnika koliko ih bude da se ti udžbenici prihvati. Nakon što se to prihvati, onda udžbenici idu u škole. I županijski stručni aktiv daje preporuku koji će se udžbenik koristiti u školama u županiji Zapadno-Hercegovačkoj, ne daje ministar. I onu preporuku koju da taj županijski stručni aktiv, taj se koristi u svim školama u županiji Zapadno-Hercegovačkoj. Hvala vam, replika zastupnika Marića. Zahvaljujem. E sad samo jedna stvar. Je li ta preporuka obvezujuća? I je li to zakonom definirano? Da je preporuka stručnog aktiva obvezujuća za ministra? Da. Kojim člankom je to definirano? Istim člankom, oprosti. Molim vas samo sa govornice, radi sve moj dana, radi. Gospodine Mikovića, izvolite.
Znači, prije u članku stajalo da stručni aktivi mogu dati preporuku. A sada smo promijenili i stavili smo, znači, članovi županijskih stručnih aktiva, učitelja i nastavnika po predmetnim područjima daju preporuku. Ne mogu, nego daju preporuku. I to tu je preporuku se uzmaju. Koji, znači, daju preporuku koji će to udvjenici koristiti u županiji. Koji je to članak? Članak 10. Stavak 1. Prije, znači, stajalo da stručni aktivi škola mogu dati preporuku, pa sad smo stavili način da županijski aktiv daje preporuku za korištenje udžbenika u škola po županiji. Zastupnik Bandić. U redu, evo mene na članku 10, stavak 1, u redu to što govori. Međutim, preporuka, nigdje ne piše da je obvezujuća. Zašto onda u članku 10 nije nastavljeno i ista je obvezujuća za ministra? Ili zašto se u članku 4 onda ne doda ovaj stav, ovaj što ja tražim amandman? Isto znači, identično. Dakle, ja vas molim, ako ste tako planirali, da prihvatite amandman. Mislim da je zastupnicima jasno amandman koji sam predložio i rečemo se radi. Evo, zahvaljujem, ne trebam ga dodati. Sve vrijeme, hvala vam. Da li se možda još netko javlja za raspravu? Koliko ljudi se ne javlja, mi sad moramo napraviti pauzu da vlada predloži ovaj amandman. Možda sa 10 minuta. Bio je došao još jedan mandat od strane kluba HDZ-a. Ja sam već napravio pauzu, ja bih zamolio da predsjednik kluba Leko čita taj amandman, pa da se onda predsjednik vlade očituje na ove amandmane što su prišli. Gospodine Leko, izvolite. Jeste gasovali amandman? Jesu. Samo hvala. Zahvaljujem predsjedniče, poštovane kolegice i kolege, zastupnici, članovi vlade, mediji, gosti, sve vas pozdravljam. Klub zastupnika HDZ-a ulaže amandman na članak 10 stavak 1 koji će glasiti: članovi županijskih stručnih aktiva, učitelja i nastavnika po predmetnim područjima daju preporuke koji će se udžbenici koristiti i navedena preporuka je obvezujuća. Pa, evo sad pozivam predsjednika vlade da se očituje amandmanima koji su. Evo, zahvaljujem. Što se tiče prvog amandmana gospodina zastupnika Pantića, vlada ne prihvaća navedeni amandman u predloženom obliku jer amandman nije dobro formuliran i navedeno ministarstvo nije navedeno u pravom nazivu. Umjesto riječi prosvjeta treba staviti riječ obrazovanje, a osim toga bitno je da u analnom amandmanu je, znači nisu, ajde tako kažem, uvažene preporuke koje, odnosno stvari koje su i procedura kako treba ići. Vijeće za udžbeničku politiku predlaže ministarstvu udžbenike na odobrenje, a ministarstvo odobrava udžbenike koji se mogu koristiti u školama županije Zapadno-Hercegovačke i dostavlja županijskom stručnom aktivu na odabir koji će se udžbenici koristiti u školama županije Zapadno-Hercegovačke, stoga ovaj amandman nije prihvatljiv. Znači, ne može stručni aktiv odabirati, odnosno raditi na odobrenju. Znači, on nije zadužen za odobrenje, on radi na odabiru, odnosno izboru između odobrenih udžbenika. Zbog toga ovaj amandman nije prihvaćen, ali evo, na neki način, u principu ono što je zastupnik Pandić predložio, a to je da se, znači, uvaži mišljenje stručnog aktiva, znači je na neki način prihvaćeno kroz
prihvaća Vlada amandman koji ulaže Klub zastupnika HDZ-a, znači dodaje se riječ, odnosno dvije riječi, kako smo rekli, je obvezujući, znači u stavku 10. Hvala. Može replika, s obzirom da je malo drugačije. Poštovani i uvaženi zastupnici Hrvatske demokratske zajednice. Dakle, vidim vas, dio vas se smije, i ja se smije najradije. Dakle, ovo nije u redu. Znači, vi ste valjda svjesni da ovo nije sad u redu. Ovo što ste uradili predsjedniku skupštine, ovo nije u redu. Ovo što ste uradili tajnici, da sad mora ići to printat, nije u redu. Zastupnici nisu dobili te materijale, znam ja zašto. Tajnice nije problem, dakle ovaj amandman nije postojao koji HDZ sada daje, to je jasno svima koji su u ovoj ovdje prostori, svima je to jasno. Ovaj amandman je napisan nakon moje zadnje rečenice, shvaćam leko je tada problem, da, to bi mogli uraditi i urađeno je to. I to čak i nije sporno, ko amandman daje, važno je da se materija mijenja, nemojte da mi se pozitivno, gospodine čovjek znam i ja, da i vi znate, svi sve znaju ovdje u ovoj prostoriji, ali mora javno znati. Dakle, ovo što je se uradilo? Predložio sam da ti, da struka, mišljenje struke bude obvezujuće za ministra i meni je drago što se to usvoji. Nije mi drago što su doveli u neugodnu situaciju prvo seba zastupnike, pa onda i oporbene zastupnike koji će sada glasati za amandman, onoga koji uopće amandman taj nije predložio. Niti je prošao proceduru, niti imamo materijale, niti je u biti postojao. Sramotno i žalosno od, a evo, nažalost od vas lijeko, vi ste moj gruđanin, da ovo radite nije potreba. Znači, znamo što ste uradili. Možete vi ovdje obrazlagati kako ste vi mislili. Vi da ste to mislili, bili vi prvi ovdje za govornicom, kao što ste uvijek prvi kad imate amandman. Pazite, HDZ daje amandman na svoj prijedlog, koji je isti onaj amandman koji sam ja ovdje za o novom govorom smo nekako. Kako god bilo, meni je drago da ipak smo došli do toga da će struka se pitat i odlučivat, a vi nastavite dalje kako ste navikli. Hvala vam. Znači, nije prvi put, ani zadnji da HDZ ima amandmane na svoje zakone koje donosi, vidjet ćete u idućim točkama da je to tamo. To je to, nekako. Zaključujemo rad, kao mi smo već zaključili. Sad trebamo, a što ima da... Imam vama replicirat, pa rekli ste sad što ste rekli, moram replicirat. Ajmo replicirat, slobodno, ajmo. Evo, nije problem. Kud uporan? Dobro ste rekli, kako HDZ nekad ima amandmani. Međutim, ti amandmani se odmah nakon izlaganja predlagatelja kažu. Nikad! Otkad sam ja zastupnik, a evo, volio bi da me neko demantira, ali se ovo ikad dogodilo. Da HDZ ima isti amandman kakav drugi oporbeni zastupnik kaže za govornice i da ti materijal, da ti amandman, taj amandman ne dođe uopće u materijalu, mi ne možemo ovom glasati, ovo nije došlo u materijalu. Vi morate isprintati pa dati od vas. Pa dobro, znači morate opet pauzu trajati. Pa svača, mislim, znam, svačate ljudi što radi. Svača, svi svačamo što radi. Meni je ovo sramotno. Gospodine Bandiću, evo ovako. Ja vas molim, znači već sam vas to nekoliko puta molila, kad izlazite za ovu govornicu, da pazite šta ćete pričati kad govorite o stručnoj službi. Vidjeli ste da me je predsjednik Vlade zovao tamo i da sam odšla tamo da riješim ovu nedoumicu, odnosno situaciju. Ja ne znam jeste li vi svjesni da je ovdje Vlada vama uistinu željela izići u susret i da na način na koji ste vi podnijeli vaš amandman nije bio ispravan, a da je željela uistinu razjasniti da preporuku donosi stručni aktiv koja je obvezujuća. Vi ste također ovdje napravili u svojim amandmanima grešku na koju sam ja također izišla u susret, jel tako? Znači, ko radi, taj griješi. Griješi se dešavaju, podnosite dva amandmana na osnovno školstvo, vi se radi jedan na osnovno i jedan na srednje. Što sam ja rekla vama, isto kao što sam rekla predsjednik Vlade, stručna služba zato i služi. Zašto se zove stručna? Da pomogne ljudima da završe stvari onako kako oni žele, ali po zakonu i po propisu.
ukoliko se radi o tehničkim stvarima, a ovdje se radi o tehničkim. Znači, u ovom prvom amandmanu želilo je se izići u susret da se stvari riješi, da je uistinu struka, odnosno preporuka koja se donosi da je obvezujuća. Isto kao što smo željeli izići vama u susret, prilikom tehničke omaške, znači da se radi da podnosite amandman na srednje školstvo. Zahvaljujem. Upravo ste. Vi ste mene do sada upozoravali na rad skupštine. Ono što vam ja moram sada reći, da ste vi ovu situaciju zloupotrijebili. Ja apsolutno ništa nisam rekao za skupštine. Rad stručne službe u skupštini. Apsolutno nijednu rečenicu. Ja pričam ono što je uradio HDZ. Dakle, ovo što ste vi sada pokušali meni imputirati je dijametralno suprotna situacija. Vi ste mene zovnili zbog moje greške, vi ste meni rekli da prepravim svoju grešku. Jel tako? Niste zovnili, molim vam, nije točno. Dakle, vi ste meni rekli imate grešku, amandman broj 3, treba to prepraviti u redu, rećete to zlogovorci i tako dalje. Ono što je činjenica, niste otišli u HDZ i rekli preuzmite amandman broj 3 gospodina Banića. Dakle, ono što je se trebalo ovdje uraditi, ako ćemo igrati fair i pošteno, biti korektni ljudi, trebalo je se mene zovnit reći, Bandiću, taj četvrti amandman, što li već, jasna nam je intencija, jasna nam je namjera, preformulirajte ga, napravite amandman broj 10, izložite amandman broj 10 i bit će prihvaćen. To bi bilo korektno. Nije korektno otići gospodinu iz HDZ-a i reći mu uradite to i to. Jer to se onda zove krađa. Vrlo jednostavno. I nije ovdje uopće problem čini amandman, zapravo je to i nebitna stvar. Samo ne mogu vjerovati da se ovo radi. Ovo je meni stvarno nevjerojatna stvar. I vi kolege iz HDZ-a, ja vas molim, pa nemojte na ovo, recite nek ponište ovaj amandman, neka bude predložen od strane mene i nek bude takav prihvaćen. Je to korektno? Ovo nije korektno. Budite razumni ljudi. Sve je rečeno, najvažnije je da će postići ono što se želi i vi i mi svi. Tako da ovo je to mesto. Rasprava je zatvorena i zaključena i sad prvo ćemo glasati o amandmanu gospodina Bandića. Tko je za da se amandman gospodina Bandića ima neko za? Ima li netko protiv? Ima li netko suzdržan? Četiri suzdržan, dobro. Većinom glasova je amandman. Tko je za da se amandman od kluba HDZ-a imamo neke i usvoje. Ima li netko za? Ima li netko protiv? Mi amandman nismo dobili. Ima li netko suzdržan? Jedan suzdržan. Većinu vam glas ovaj... Ne, ja sam za, ali amandman nismo dobili. Treba vam pročiti materijalno prije glasam. Dobit ćete ga kopirati. Kopirati, evo pročitati. Gospodin Leko ga je pročitao. Ali to se ne radi tako. Trebamo svi dobiti amandman pa onda glasati po njim. Nije što je jedno što je pročitao. Znači, po pravilima bi se amandman trebao nekad slati 3 dana prije sjednice. Tako ćemo ga. Tako je. Ali evo. Ali dajte da ga dobijem. Ali dajte da ga dobijem. I ko je sad da se prijedlog zakona, izmjenama i dopunama zakona, udžbenicima i drugim nastavnim sredstvima za osnovne i srednje škole, u županiji zakona, hercegovačkoj skraćeni postupak uzgoja, usvoji. Ko je za? Ima li netko protiv, suzdržan? Evo, konstatiram da smo jednoglasno usvojili. U istinu mi je drago da smo to postigli uz ovaj amandman. Kao što je poznato, nadležnost u obrazovanju je na županijskoj razini. Slijedom toga, ministri obrazovanja županija koje izvode nastavu po planu i programu BiH hrvatskom jeziku, odlučili su zajednički da krenu u procesu unapređenja obrazovanja kurikulskom, kao prvi korak kurikulskom reformom i za taj proces su ovlastili Zavod za odgoj i obrazovanje Široki Brijeg. Ta kurikulska reforma se provodi kroz nekoliko faza. Prva faza je bila izrada predmetnih kurikula. Uporedo sa izradom predmetnih kurikula radilo se na opremanju škola, kabinetima i potrebnom informatičkom i didaktičkom opremom za lakše provođenje i implementaciju kurikula.
dati nakon izrade predmetnih kurikula krenulo se sa obukom nastavnika i djelatnika i sada je došla znači faza implementacije predmetnih kurikula. Da bi se znači moglo početi sa implementacijom predmetnih kurikula, potrebno je uraditi određene izmjene i dopune da bi se mogao donijeti znači taj predmetni kurikul. Zajednički na koordinaciji hrvatskih ministara je dogovoreno da se ove godine ide prvi i šesti razred, pošto je to zajednički proces svih ministara u županiji u Bosni i Hercegovini koji izvode nastavu na hrvatskom jeziku. Znači dogovoreno je da prvi i šesti razred, ja se iskreno nadam da će ministar donijeti odluku da bude i da prvi gimnazija, ali to je opet što se tiče naše županije, mi smo spremni, a za ostale županije kako se dogovorimo. Sama potreba donošenja ovog zakona nužna je u stvaranju primjerenih zakonskih pretpostavki za učinkovitije funkcioniranje odgoja i obrazovanja u županiji Zapadno-Hercegovačku, te usvajanja novih nastavnih planova i kurikula. Ovdje se možda stiče dojam kad se kaže da se zamjenjuje znači riječ kurikul umjesto nastavni program. Kurikul je puno širi pojam od nastavnog programa, znači predmetni kurikul sadržava i opis predmeta i ciljeve i zadaće predmeta, oblasnu strukturu, ishode učenja, metode poučavanja, vrednovanja, ključne sadržaje i preporuke za ostvarivanje tih preporuka. To je sve ono znači što je urađeno u prethodnom procesu. U nastojanju znači da se pojača odgovornost svih dionika u nastavnom procesu i da se da na njima značaj, radili smo neke izmjene i dopune zakona da bi se ti kurikuli mogli implementirati. Znači u prvom redu smo definirali što je to nastavni plan, što je nastavni kurikul, zatim ona stvar, kad sam rekao drugi korak opremanje škola didaktičkom opremom, tu smo znači uspjeli postići da u sljedeće nastavne godine imamo sve škole da imaju e-dnevnik, a u procesu te digitalizacije već smo od prošle godine imali elektronski upis i u prve razrede osnovnih i srednjih škola, ove godine također imamo upis i u prve i u druge razrede srednjih škola. Osim znači promjena koje se tiču kurikulske reforme, promjene u ovom zakonu se odnose i na povećanje transparentnosti samih javnih natječaja koji se tiču naših korisnika. Da bi znači to moglo dovoljiti, opet se vraćam na e-dnevnik, morali smo opremiti škole, otvoriti bez stranice, da smo u izmjenama i dopunama stavili da se prilikom objavljivanja javnih natječaja za prijem u radni odnos u školama samo obavijest o natječaju objavljuje u dnevnom tisku, a cjeloviti tekst natječaja će se znači objavljivati na web stranicama škole i isto tako prilikom objavljivanja javnih natječaja za članove školskog odbora, znači obavijest u dnevnom tisku, a cjeloviti tekst natječaja na web stranicama ministarstva. Također, od nekih izmjena koje su bile u ovom zakonu, odnosile se na zaštitu prava djece. Nažalost, živimo u okruženju, ne samo u našoj županiji, nego i u cijelom okruženju, imamo porast vršnjačkog nasilja, i ne samo vršnjačkog, nego svakog drugog oblika nasilja, pa smo u zakonu prepoznali da osim ministarstva obrazovanja se trebaju uključiti i sve ostale institucije, u prvom redu mislimo na Centar za socijalni rad, da bi uradili prevenciju ili kada se dogodi to nasilje, da vidimo koji su to koraci, kako možemo zaštititi žrtve nasilja, bez obzira da li se ono dogodilo u školi ili u blizini škole. Također u toku ovih izmjena su bile neke izmjene i u korist zaštite djelatnika škola. Znači trenutno, nažalost, opet kažem, imamo znači pojavu da imamo djelatnika koji su ovisni o nekim substancama ili to, pa smo prepoznali znači u zakonu da te djelatnike možemo uputiti na liječenje, a da cijelo vrijeme dok se upute na liječenje da ostvaruju primanje
plaće, jer pretpostavljamo da su uopćno ti djelatnici i hranitelji obitelji, pa da njihova obitelj ne bi ostala bez dodatnih primanja. I tu smo stavili 80% cijelo vrijeme trajanja liječenja da ostvaruju to pravo. U ovom zakonu također u izmjenama i dopunama imamo što se odnosi na izbor učenika generacije, to do sada nismo imali i mislimo da ćemo na taj način po prijedlozima iz naših škola smo dobivali stalno upite da jedni kriteriji vrijede u jednoj školi, u istoj susjednoj školi su neki drugi kriteriji, pa onda dolazi do razmimoilaženja i kako bi to riješilo da smo predvidjeli znači tada zakonsko rješenje da budu učenici generacije definirani pravilnikom koje će izraditi ministarstvo u suradnji sa djelatnicima škola. Također moram napomenuti znači da imamo dogovor sa sindikatom da će i sa ministarstvom da smo u pripremi izradi i novih zakona u osnovnom srednjem školstvu jer smo se ovdje batirali znači samo na one tekuće tehničke promjene koje se odnose na kurikulsku reformu i ono što nam je nužno i što se javlja u tekućem poslovanju da možemo riješiti. Hvala. Hvala gospodine Mikulić, vidim Lepo pa Jurišić pa vjerovatno Batić. Zahvaljujem predsjedniče, lijep pozdrav svima pomalo. Sukladno članku 130 poslovnika Skupštine županije Zapadno-Hercegovačke, Narodne reforme snovine županije Zapadno-Hercegovačke, prvoj 10.03, ovim putem u ime kluba zastupnika Hrvatske demokratske zajednice Skupštine županije Zapadno-Hercegovačke podnosim sljedeći amandman. Znači, jednog zakona izmjena dopuna zakona o odgoju i obrazovanju u osnovnoj školi. Amandman prvi. Člankom 10. Prijedlogom zakona izmjena dopuna zakona o odgoju i obrazovanju u osnovnoj školi briše se. Obrazloženje radi isprave. Amandman drugi. Članak 14. Prijedloga zakona izmjena dopuna zakona o odgoju i obrazovanju u osnovnoj školi briše se. Radi dobro. Amandman treći. Članku 15. prijedloga zakona o izmjenama i dopunama zakona o odgoju i obrazovanju u osnovnoj školi mijenja se i glasi. Iza članka 79. dodaje se novi članak 79a koji glasi prelazak zaposlenika s jednog radnog mjesta na drugo u istoj školi. Zaposlenik škole koji je zasnovao radni odnos na neodređeno vrijeme može prijeći s jednog radnog mjesta na drugo radno mjesto ukoliko ispunjava uvjete za to radno mjesto. Kriteriji, znači prelaska iz stavka prvog ovog članka utvrđuju se pravilnikom o radu škole, gotovo življenje radi jasnije normiranje. Amandman četvrti. U skladu s amandmanima prvim, drugim, trećim, na prijedlog zakona izmjena dopuna zakona o odgoju i obrazovanju u osnovnoj školi, potrebno je izvršiti renumeraciju svih članaka prijedloga zakona obrazloženja iz nomotehničkih razloga. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Gospodin Lepo, zastupnik Jušić, evo za riječ. Hvala gospodine predsjedniče. Imamo stvarno problem sa ovim amandmanima, Lepo, ovo smo trebali dobiti. Ja sad ne znam šta ste vi, znaš, na koje članke ste sve ovdje amandmane, niste bili dosta brzi ovdje, kaže kolega Panči prvi, ali evo, sad ste imali to napisano, ali smo to trebali dobiti. Jer ovo na neki način, a ne, ja imam diskuziju upravo na ovo što ste vi, što je neprihvatljiv ovaj meni zakon, sad bi bio, malo sam pročitao to da vidim, jer bi sad tim promjenama vidim da je nešto od toga, jer bi prihvatljiv ili nije. Pa je ovdje gospodin Mikulić pojašnjavao, znači razloge za donošenje ovoga zakona i nije rekao jednu najbitniju stvar po mene ovdje, a ta stvar je jedan od ovih članaka koji ste vi to što je to članak 10, znači koji su odgovor završio 10 članak, da prilikom zapošljavanja, pored liječničkog, znači pregleda, svi zaposlenici, znači koji se primaju na posao moraju, znači obaviti testiranje na psihoaktivne substance. Kolega je rekao, pomoćnik ministra je rekao, znači da imamo pojava do škola, a imamo ovisnost. Ovisnost je bolest, ovdje ima kolegica, evo liječnica, ovisnost je bolest i ne može neko reći, on će imati plaću 80% dok se liječi. On će imati plaću prema zakonu.
42 dana ga plaća poslodavac, a ostale dane ga plaća Zavod zdravstvenog osiguranja po zakonu, ne 80%. Ovisnost o liječenju alkohola, pa tako i ovisnost o ovim narkoticama, to je bolest. Isto kao malo što je kolegica govorila o multiple sklerozi, ne znam, ja možda ne znam. To su bolesti. Liječe se onoliko koliko je potrebno. I ne može imati 80% plaće, imat će onoliko koliko je zakon propisao. Znači to apsolutno ne stoji. A ja sam imao primjer ovdje, i ministri sam izdio i stručnim službama, kao imam slučaj, sjedem ja sin profesora primlja do Božića, pa mu rekli u radnom odnosu 3 mjeseca, pa ga opet primaju, znači on bi trebao godišnje jedno 2-3 puta ovaj, raditi ovaj psihotest, ne znam ni gdje, možemo neko to i napisati, i on to mora plaćati. Imamo profesora nastavnika koji nam radi već 15 godina na određeno vrijeme, mislim se što je to, ne dopusti. Vi ste, jednom našem razgovoru, pa sve koji rade preko 5 godina na određeno vrijeme, gledajte, vi ljude diskriminirate u društvenoj zajednici, ti ljudi ne mogu dignuti kredit, ti ljudi nemaju mogućnosti kupiti stan. U Europu Hercegovini je znači ta stanogradnja ono, na najvišoj razini, što je ne može dignuti kredit 10 mjeseci, ja sam prije onda 2 mjeseca i tako 15 godina. O čemu mi pričamo? I onda je u ovom zakonu kažemo da mora se testirati, ali čini se da je vaš taj amandman tu. E sad, ne znam, ovdje je izmjena amandmana, ima izmjena amandmana tamo oko ovih bijelog učitelja tamo. Pa ste rekli, znači, prije tamo stajalo, nemoj se stajati, točka C, to je odnosi se na članak 75 postojećeg zakona, kaže, a sad je kao taj odobrenje nadležne vjerske zajednice. Šta to znači u poslušnju da bi neko mogao prodavati vjeronavu? Gospodine Mikoviću, ministre, šta znači, ko treba dati odobrenje da može, ne znam sad to. Ko? Katehetski ured. Pa ja mislim da je tamo zakonu bilo, ali sad ja ne znam koji katehetski ured je, ali to treba sam služiti. Jer biskupija, znači biskupija. Jer to znači treba to malo pojasniti, ko to daje, da ne bismo mislili da to daje župni, ne znam, nekom nekoj župi, i tako. Imate, što trebate izpisati, nije, to je tehnička greška, u članku 13, a odnosi se na članak 77 zakona, u novim stavcima 8 i 9, znači članak 13, imate nove stavke 8 i 9, gdje ste pobrojali, znači ako ovaj neće da ide, ako su kaznene odgovornosti, ako je zagriješio imovinu, ne znam, nije bilo šta, pa ste naveli tamo službene novine federacije broje, ima 10 službene novine, a to trebate izmisliti tamo. Možda i danas neko donio nekakav propis koji bismo mi morali, a nemamo ga u zakonu, a možda to sad, znači, dovoljno je staviti, kažem, to je, imate to, znači, u zakonu srednje obraza i ovdje. Znači, a to, onda je to činjenice, ajde, pokud ovaj, ostalo osjećam, mislim da je to i ured za zakonodavstvo, gospodin Damjanović, da je to, ja mislim, negdje spomenuo, je li da bi trebalo povisiti te brojeva, stvarno treba, što će to u našem zakonu ovaj, brojevi tih novina. Evo imate članak 17 koji je vezan na članak 90 postojećeg zakona, tamo točka N. Evo vi ste napisali kad ona se mijenja glasi, znači pravilnikom iz točke 83 stavak 3 ovog zakona. Ovdje piše ovog zakona. A tamo u tom članku 83 stavak 3 kaže postupak, način i kriteriji praćenja i ocjenjivanja učitelja, stručnih suradnika i pomoćnika u nastavi propisuje ministar. Znači nije pravilnik, tamo piše postupak, a mislim čak da ne treba biti ovaj zakon. Mi danas, ako ovo donesemo, to će to ovaj zakon. Nije zakon ovaj stari što piše, znači članak 80 stavak 3 ovog zakona. To je ovog zakona, znači zakona, postojećeg zakona, znači ne ovoga zakona. Ovaj zakon koji mi danas donosimo. To treba pobrisati. I tamo piše, znači postupak nije pravilnik odredbi. Čak smatram da je dovoljno, gdje sam tamo, je to točka E, ja,
mislim čak da je dovoljno da se ona i izbaci iz ovoga svega, jer u ovome članku 83 piše da je to ministar. Da je to već ministar. Sad imam dva puta se ponavlja i malo je ovo, malo je tuđe, ne treba to tako mijenja se i glasi pravilnikom iz članka 83, a kažem ja tamo nije ovaj, nije pravilnik. E sad, gledajte, mi smo ovdje, evo rekao je sad, znači prelazak iz jedne škole u drugu školu. Znači toga više po ovom zakonu nema. To apsolutno ne mogu podržati, jer imate nastavnika i profesora koji dugo rade iz jednog mjesta u drugu. Nastavnik se zaposli iz Posušća u Široki Vrijek i nema nikakvu mogućnost na županijskom i proračunu. Nije na proračunu škole. Svi ga plaća, svi koji ovdje primam plaću. I on se ne može nikada prebaciti u školu Posušće, osim da se prijavi na natječaj. Pa ako se slučajno prođe tamo, onda mora raditi ovaj psihotest, a već radi u školi. I imamo neka putne troška. Vidio ste malo predstavno početku koliko tih sredstava se daje za putne troškove. Znači da zakonom onemogućimo prelazak iz jedne škole, to mi je apsolutno, apsolutno neprihvatljivo. Ne znam šta znači unutar škole prelazak iz jedne škole u drugu. Po istoga zvanja, istoga koeficijenta, mislim to može. Evo, iz područja škole Crnač preći ovdje, ako ona organizacija od osnovne škole, ali ne može iz jedne škole i taj članak se u potpunosti izbrisao i taj dio je neprihvatljiv. Zato bih volio da sam imao te neke vaše amandmane, pa je tako. Tako da, kad vidim ove amandmane, onda sad za sad, kako ovo stavio stoje, jer ne mogu podržati ovaj zakon, mada pozdravljam onaj dio koji ste vi govorili o kurikulskoj reformi i rekli ste ovdje za donošenje ovog zakona, jer znači primjedbu na ovaj zakon imamo, svi smo zastupnici dobri, vjerojatno i vi, ministrice dobri, i od sindikata osnovnih škola i od sindikata srednjih škola, mislim, to smo dobili srednje škole jučer, osnovne prije par dana, tako da sam siguran da su ostale tu određene nedorečenosti. Ja se radujem novom zakonu čim prije. Mislim da se mogu ovo raditi na jedan transparentniji način. Kolega Bandić je govorio ovdje da bismo radili po skraćenom postupku, po hitnom postupku. Jedan od članaka, da ja ne bi sad pogriješio, znači poslovnika o radu Skupštine županije Zapadne Hrvatske govori, znači obrazloženje zašto i da imamo na vrijeme neke stvari. Jednostavno na neke stvari ovdje se i ne može uložiti amandman, jer su, ne znam, izbrisane, jednostavno su izbrisane i tako. Prema tome, nisam siguran da ću dati potporu ovome zakona samim tim i onda i zakon na srednjem školu. Znači, prvo amandmane pa ćemo onda donijeti. Zahvaljujem. Dakle, zna se nekada dogoditi, nije čest slučaj da se ja s kolegom Jurišićem slažem. A ovo je jedna takva prilika u kojoj se slažem. Evo, ja sam tu nešto i zapisivao, gospodin Jurišić je praktički sve rekao. Ali nema veze. Ono što ću ponovno pitati, kaže gospodin Jurišić da mi imamo poslovnik. I ovo pitam ministricu, i ovo nije u redu da gospodin Mikulić odgovara, ovo treba ministrica odgovoriti. Dakle, mi imamo poslovnik prema kojem radimo. Slažemo se svi da taj poslovnik ne valja, ali takav je, uvijek ga sazreo za promjenu, ispričavam se, ali ga moramo poštovati. I taj poslovnik ima šest članaka koji kaže na koji način izglasava zakon po skraćenom postupku. Jedan, znači tu fino je navedeno da naš poslovnik ne podržava takav način izmjene zakona i da to mora biti jasno, precizno, detaljno obrazloženo zašto ide određeni zakon skraćeni postupak, a jedan od članaka kaže i ovako. Iznimno po hitnom postupku može se donijeti samo zakon kojim se uređuju odnosi i pitanje za čije uređenje postoji neodložna potreba i ako donošenje zakona u redovitom postupku bi moglo izazvati štetne posljedice za društvene interese. Ja sad molim ministricu, jer ovo je važno da daje mi
tijek rasprave da obrazloži detaljno zašto mi imamo ovdje hitni postupak i što bi to, odnosno skraćen postupak i što bi to u redovnoj proceduri da idemo moglo biti štetno po našu županiju. Zahvaljujem, pa ću nastaviti, imam ja. Prvo će Mikulić govoriti zastupnik Jurišić na pitanje za zastupnik Matić. Gospodine Mikulić, izvolite. Zahvaljujem, pozdravljam, evo dopušta da me ispravite ako negdje sam nešto preskočio, nije namjerno, jer je to što drugo. Što se tiče planina 10, to je već i to amandman uložio zastupnik iz HDZ-a, ali ja sam mogu reći naša namjera koja je bila kada smo predlagali inače u tom zakonu, znači vodili smo se zaštite prava interesa učenika i smatrali smo da je to pravo učenika i da svih ostalih prava učenika. To nam je bila namjera, ali smo kasnije evo i kroz raspravu, kroz odbore, zato imamo i suzdržano na odborima, da je namjera dobra, ali da ga nismo dobro ni formulirali ili ostalo, ali pošto se svakako planira u narednom razdoblju, odnosno sljedeći, u planu je za sljedeću godinu izrada novog zakona i osnovno rješenje školstvo, znači ćemo to malo bolje uključiti i struku i regulirati. Druga stavka što je bilo, traži se u članku, ne znam sad točno na pamet, vjerske zajednice odobrenje. Znači mi smo prije imali u zakonu da se traži kanonsko pozvanje. Međutim, u školama u stani zapravo Vrstevoj koji nije samo katolički veronauk, nego imamo i islamski veronauk, pa onda bi bilo malo, smo napravili jedan lapsus, znači treba one ne trebaju tražiti kanonsko pozvanje, nego imaju neku drugu potvrdu koja je potrebna da bi mogli predavati veronauk. Dalje, što se tiče članka, prati ocjenjuje rad učitelja, stručnih suradnika, pomoćnika u nastavi u skladu sa pravilnikom iz članka 3, znači članak 3 stoji, znači to je ono prethodnog zakona, ne ovog zakona, znači on predviđa da će se uraditi pravilnik o praćenju i ocjenjivanju učitelja nastavnika. Da, piše ovog zakona, to je lapsus napravljen, znači trebalo je postojećeg temeljnog zakona, znači da će se uraditi pravilnik i da će se pratiti ocjenjivati na osnovu tog pravilnika već jer taj nacrt, ali nakon usvajanja ovih izmjena i dopuna će, a prije godišnje on mora biti donešen. Nadam se. Ne znam je li još šta bilo po tom pitanju. Po drugom pitanju, ja mogu samo sa svoje točke, da će ministar sa odgovoriti. Ja samo mogu reći, znači da malo pre što sam spomenio da kurikulsku reformu i da nam je kurikulska reforma neista potrebna. Ono što svi trebamo znati, ono osnovni cilj kurikulske reforme je promjena tradicionalnog načina predavanja na razvijanje kompetencija. Znači da pokušamo kod učenika stvoriti potrebne kompetencije koje su potrebne i za nastavak školovanja i za rad u današnjem svijetu i da naravno cjeloživotno učenje. Ne trebam sad nabrajati koje su to kompetencije, a to ćemo znači početi tim novim metodama učenja i poučavanja, a tu se znači jača ta autonomija samog nastavnika. A sama kurikulska reforma, znači osim učenika koji su u centru pozornosti i nastavnika koji to isključivo provode, odnosi se i na veću uključenost roditelja, to sam rekao i malo pre, znači i to ćemo omogućiti kroz redovitije sastanke, a i samim e-dnevnikom ćemo omogućiti i roditeljima da imaju veću uključenost u obrazovanje svoje djece. I zaista nam je nužno ove neke promjene, a i ove su samo tehničke prirode, zbog neke stvari koje se zaista javljaju ovdje i koje trebamo, na koje smo dužni govoriti. Hvala. Zahvaljujem gospodine Mikulić, evo mi se vratiti. Izvolite. Što se tiče šta je bilo tako važno da je ovo u hitnu proceduru izrazili ste sa zakoni, pa ono što nam je u radu, inače u životu roditelja, u radu u svima u ministarstvu i vama vjerovatno ovdje u skupštini najbitnije, to su naša djeca, naši učenici, kako bismo im omogućili
da u sljedeću školsku godinu počnemo sa reformom obrazovanja, što je zahtijevalo ove izmjene da ćemo mogu dobiti udžbenike i slično. Ja sam samo kratko osvrnula, znači naše učenice, to, oni su bili toliko važni da idemo u ovom proceduru. Što se tiče vašeg amandmana, mi vjerovatno mislimo isto, mogu se očaniti, mi vjerovatno mislimo isto, samo ću vam reći. Jesu li postojali prije županijski aktivi? Nisu. Zašto ih formiramo? Upravo zbog toga da odabir udžbenika bude transparentan. I hvala vam. Hvala. Zahvaljujem ministrice. Marija Lovrić, Papa Banić. Zastupnik Jurišić iznio, znači da postoji problema sa zapošljavanjem ljudi koji se zaposle na određeno pa se onda radi odjela u šestom mjesecu pa ponovno prijava, neka to trebamo stvarno na neki način riješiti. Ja to očekujem da će biti riješeno kroz novi zakon. Ja danas nisam donijela nikakve amandmane, baš iz tog razloga što sam ja baš nedavno postavila pitanje vezano za izradu novog zakona. Mi smo se svi složili da ovaj zakon treba ići u kompletnu izmjenu, znači ne samo ovih dijela, tehničkih stvari, ali evo koliko mora proći sada, jednostavno idemo i ovako da to bude na korist naših evo učenika. S druge strane, šta sam još htjela naglasiti, mi to često zaboravljamo, ali mislim evo da to bude, treba biti smjernica, trebamo uvesti obveznu evaluaciju rada osoblja, odnosno nastavnog osoblja, jel to u osnovnom obrazovanju, srednjem obrazovanju. Znači to je nužna stavka koja mora i to ne znači interno, nego trebamo imati, to sam već napominjala i par puta kroz ove sjednice, mislim da se sjećate, znači to je izuzetno nužno da bismo imali sve procese kvalitetne, trebamo uvesti i to. Tako da jednostavno, evo, voljela bih ministrice da u ovom novom zakonu koji će ići da obratite malo pozornosti na taj dio, a ja ću u svakom slučaju pripremiti prijedlog baš da ovaj dio. Hvala. Zahvaljujem, zastupnik Bandić. Zahvaljujem. Dakle, prvo ću se osvrnuti na odgovor ministrice vezano za ono prethodnu točku koja se ministrica osvrnula. U redu mislimo isto, svatio sam ja nisu posao. Prije, ali ono što je urađeno nije u redu i način na koji je to urađeno, vidjeli smo kako je kad HDZ ima amandmane. Onda se to ovako radi. Međutim, ono što moram reći, ni sada to nije u redu, jer kada dolazimo na sjednicu, u redu je dodati riječ, dvije, ne mijenja se previše i može svako u tom razvrstiti. Ovo što ste vi danas ovdje ispričali, ja sam zaista imao članak i pokušao pratiti ovo što ste vi sad radili, nemoguće pratiti što ste vi rekli. Dakle, nemoguće. Članak ovaj, onaj se briše, ovaj se dodaje, ovo, kako ću ja znati što se sad, po čemu glasam? Dakle, ovo je zaista trebalo prije doći jer je previše, da je rečenica dvije nije problem, svako može razmisliti 15 minuta, sad da, može o tom glasati. Ali ovo sad glasati je za mene nemoguće. Ono što moram sada ministrici reći, da ja sam ministricu dosta puta kritizirao s ove govornice i u razgovoru s ljudima sam shvatio da možda nekada i nisam bio u pravu. To moram reći. Međutim, iako sam prenaklio, ispričavam se zbog. Ali ono što moram sada reći, ministrice, niste u pravu, niste u redu. Dakle, ovo radimo zbog djece, da. Ali ovo smo mogli raditi prije 3 mjeseca zbog djece kad je trebalo to raditi. I onda bi imalo vremena i za normalan postupak, i za javnu raspravu, i za nacrt kako je i trebalo ići. Jer ovakve stvari trebaju ići na javnu raspravu. Ovo je zaista stvar koja je bitna i koja se tiče cijele naše društvene zajednice. Ovo nije stvar koju možemo sad ovdje izmijenit će HDZ 10 članaka i sad ćemo mi o tom glasati. Dalje, upravo je gospodin Jurišić. Mi imamo 2 dopisa sindikata koja su u najmanju ruku zabrinjavajuća. Ljudi pišu o mogućim pravnim posljedicama. Ja ne znam hoće li oni poduzimati pravne korake ili neće, ali mislim da je vrijedno pažnje. Ako ništa drugo, ne da ovdje nitko to i ne spomene, osim mene i kolege Jurišića koji sve jedno. Većinom mi govorimo. Dakle, sad mijenjamo ovaj zakon.
kažete bit će novi zakon činiti. Pazite, ovdje je to spomenuo kolega Jurišić kad sam malo prije rekao da se slažem s njim, zaista se slažem. Dakle, mi imamo ljude koji, kako je rekao Jurišić, rade 10-15 godina na ovdje. Ti ljudi ne mogu dignuti kredit. Te ljude se vuče za rukav svaki natječaj. Ti ljudi daju dosta novca na taj natječaj i onda sada ih tjeramo još će raditi te testove dodatne. Vuče ih se da idu glasati tamo za HDZ, da moraju to raditi. Ja znam kako to funkcionira. Moraju, takako moraju. Nećeš ovo, nećeš ono. Znam ja. Dobro sam u to upućen i sve kako se radi. I sad vas ja pitam, ovdje, mislim, ja kad ovo kažem, to je svima sve normalno, nekako. Svi smo na to nekako, značajte što tim ljudima radi. Pa zamislite, 10 godina vi radite negdje i ne znate li ćete iduću godinu raditi, ne možete dignuti kredit i stalno jedno te isto. Ja sam s jednim kolegom, neću imenovati ovdje, pričao o toj temi i rekao mi je što je na stvari. Ja vam se zahvaljujem što mi je iskreno rekao, ali i shvaćam da postoji i ta problematika viška uposlenih, ali što je problem druge naravne? Ako imamo višak uposlenih, riješimo taj višak uposlenih. A nemojmo ovo raditi ljudima, mučimo cijeli kadar. I onda sad izglasamo mi neki zakon, mi se ovdje bavimo nekim šnitkeskim stvarima, pa meni ovo nije bio u redu, jednostavno mi nije u redu. Dakle, ministrice, imamo takvih problema da jednostavno ovo u najmanju ruku nije dovoljno. Imali smo vremena od početka godine imati zakon novi u redovnoj proceduri i javnu raspravu i naći sve usvojeno. Sve smo to mogli. I kažete meni sad prebacujete da ja ne mislim kao na djecu. Kaže radimo to radi djece, ja ono kao pomoć. Onda da i ja ovo radim radi djece. I ja pričam od radi djece, pa ne pričam o ovom zakonu, niko ne priča o ovom zakonu radi masovaca. Svi pričamo radi djece. Evo, i jednostavno ja sam vas molio na početku da ovo prolongira. I ja vas opet molim, jer ovo nije razumno, ljudi ne možemo u ovom ozbiljno glasiti. I vi ste tu sad nešto dogovorili, mijenjate cijeli ovaj zakon. I sad ćemo mi o tom, kako ovo može sad zastupnik koji hoće realno glasiti. Znači, pustite mi sad što će možda 60% ljudi sam poslušati, što će reći vlada i tako. Ali, jel treba neko u ovom razmisliti malo bolje? Znači, ljudi, meni to jednostavno nema smisla i nije mi u redu. Nadalje, koliko sada se ovoga što je rekao gospodin Leko odstupa od sindikata, jer sad sindikati imaju primjete, nema, ja sad to niko ne zna. A nisu neozbiljne primjete. Evo, završit ću, dakle, imam taj, ja imam jedan amandman, radi se o vrlo jednostavnoj stvari, dakle, ovi testovi što bi se trebali provoditi, dobro, svjestan sam da postoje možda problem, ali sam svjestan isto tako da u ovo izmjeni zakona koji ste vi najbolje možda dojeli do zloupotrebe. Dakle, recimo sad hipotetski ravnatelju ne paše neki zaposleni posao. I on ga svako treći dan šalje na taj test. Što se po ovom vašem zakonu može dogoditi. I onda čovjek se doslovno može neugodno osjećati da budem blag. Ja smatram da to nije u redu, zato sam stavio ovu, da ga ne može više od 3 puta barem godišnje postati, jer ja svačam problem, ali trebamo biti obzirni, jer gledajte, svaki zakon se može zloupotrijebiti, ali idemo pokušati ovaj zakon što manje zloupotrijebiti, mislim da je ova primjedba konstruktivna, ali ja ne znam, predsjedniče Skupštine, koliko ćete vi dati da se razmisli sad o ovim amandmanima. Ja sam cijeli zakon morao počitati sve ove amandmane da mi neko objasni jer ovo nema. Da, da ti hvala, a i na ovoj vladici. Zahvaljujem. Hvala. Ako vidim da se nitko više ne javlja za riječ, ja zaključujem raspravu. Ja vrema se policijama amandmane kopirati, podijeliti. Pravimo sad pauzu da se vlada očituje i vi pogledajte malo na malo. Glede amandmana na prijedlog zakona izmjena i dopuna zakona o odgoju i obrazovanju u osnovnoj školi, znači na prijedlog zastupnika HDZ-a, amandman 1, članak 10 prijedloga zakona izmjena i dopuna zakona o odgoju i obrazovanju u osnovnoj školi, briše se, prihvaća se. Amandman 2, članak 14, prijedlog zakona izmjena i dopuna zakona o odgoju i obrazovanju u osnovnoj školi, briše se, prihvaća se. Amandman 3, članak
15 prijedloga zakona izmjena dopunama zakona odgoj i obrazovanje osnovnoj školi mijenja se i glasi, iza članka 79 se dodaje novi član 79a koji glasi prelazak za zaposlenika s jednog radnog mjesta u drugo, na drugo u istoj školi, stavak 1, zaposlenik škole koji je zasnovao radni odnos na neodređeno vrijeme može prijeći s jednog radnog mjesta na drugo radno mjesto ukoliko ispunjava uvjete za to drugo radno mjesto. I dva, kriterij i način, stavak 2, kriterij i način prelaska stavka 1 ovom članku utvrđuje se pravilnik u radu škole, prihvaća. Amandman zastupnika HRS-a, gospodina Pantića. Amandman 2 piše, doslovce u članku 4 stavka 2 dodaje se i tako dalje. Amandman se odbija jer se naveni amandman ne odnosi na članak zakona koji je naveden. To je članak koji se odnosi na nastavni plan i kurikulum. Tako da, a evo, piše vam članak 4 stavak 2 dodaje se, a članak 4 stavak 2 predloženog zakona se odnosi na nastavni plan u kurikulum. Ako mogu objasniti. Evo, ja samo mogu reći da se to ne odnosi na ono o čem priča. Ne, mogu objasniti. Hvala. Mogu objasniti. Može. Može, takva je situacija da može. Danas ti je to bio. Mislim da ste vi pročitali amandman na prethodni. Znači, svi su amandmanima zajedno. Čitajte amandman. Amandman zakon osnovne škola. Ide na amandman. Ja sam vam pogrešao škola. I da, što vama sad, nije stavak, nije članak 4, jel? Dobro, u redu. Ali sve je uspravljivo na principu. Da. To je isto tako. Dobro, u redu, sve je. Dobro, sad morat ćemo svaki amandman glasati posebno, pa onda od zakona. Znači, ko je za? Da, amandman 1 koji je predložio gospodin Lajeko usvojimo sad znači. Ko je za? Ima li netko protiv? Suzdrža, konstatira da sam jedan glas usvojio. Ko je za? Da, amandman 2 koji je isto gospodin Lajeko predložio, vlada usvojila, usvojimo. Ko je za? Hvala. Ima li netko protiv? Tko je za? Da, amandman 3 koji je gospodin Lijeko predložio, pa vlada osvojila usvojena. Tko je za? Hvala. Ima li netko protiv? Suzdržan. To sad trebno smo i tražio jednom glasom svojim. I tko je za? Da, amandman 4 koji je gospodin Lijeko iz HDZ-a predložio, vlada osvojila usvojena. Tko je za? Hvala. Ima li netko protiv? Prenumeracija. Protiv, suzdržan. I to sve. Hvala vam. I tko je za? Da, amandman gospodina Bandića usvojimo koji je vlada nije usvojila. Tko je za da se usvoji? Ok, hvala vam. Uzovim amandmane koje smo usvojili, dajem glasovanje. Tko je za da se usvoji? Dobro. Hvala vam. Tko je protiv? Ima neko suzdržan? Uz jedan glas suzdržan. Sad pozdravim gospodina Zvonka Jurića da nam si joj kratko vrati. Pomo pitanje, sam pa uzim nešto slobodno. Znači, bio sam jedan suzdržan. Hvala gospodine predsjedniče, evo prije vas sam mislio sam da iznesem jedno razmišljanje i odnosno ne razmišljam da predložim jedan zaključak. Objektivno bilo je konfuzije sada oko donošenja ovog zakona, izmjena i dopuna ovog zakona. To se možda složiti svi. I evo sad sam kaže nisam siguran jel, šta smo točno sve usvojili. Imaju postojeće zakon, još neke stvari koje su nam nejasne, a ove što je gospodin Leko i Romano što bile svakako nužne. Moj prijedlog jednog zaključka je, evo predlažem da ga podržite svi, da pošaljemo jednu poruku, pošto je evo i sindikat, što je kolega Bandić govorio ili izrazio rezervu prema i jedan i drugi prema ovom zakonu, da donesemo zaključak skupština nakon usvajanja ovih zakona, da se novi zakon osnovnom odgoj i obrazovanju, pa i o srednjem, što nam to sljedeća točka, donese po redovnoj proceduri do kraja iduće školske godine, to jest do kraja 30. lipnja iduće godine. To je znači punih 13 mjeseci, ministrica, ja mislim i pomoći ću da je to sasvim dovoljno vremena da se donese ovaj zakon. Evo, to je bio moj nekakav zaključak, ja želim da se
predsjednik se glasuje ovdje, i evo, ministrice da se glasuje ovdje. Slažem. Zahvaljujem. Evo, nek se i ministrica obrati, kratko. Hvala lijepo, srdečno vas sve pozdravljam. Što se tiče zakona o osnovnom i srednjem odgoju i obrazovanju, već duže sa vremena to i prije mene rade izmjene i dopune. A u zadnje vrijeme smo ih radili i radili smo ih u suradnji sa predstavnicima sindikata koji su se složili da idu vezano za kurikulum nekih problemčića komunikacije je bilo, nećemo sad o tome, ali sudjelovali su ome. Mi smo zaključili zajedno s njima da je nama potreban potpuno novi zakon i za osnovne i srednje i da idemo izradu novog zakona. Zato smo se odlučili ovako kako bismo imali se preduvjete udžbenike slično u 9. mjesecu. Vaš prijedlog, zastupniče Jurišić, ja podržavam, jer to je svakako u planu, to nam je broj jedan obveza i ovoga rada u ministarstvu, samo moram reći, ne znam, sad mi ćemo dati sve od sebe da on bude radni materijal, a sad samo ograničiti vrijeme, neko je ta procedura da prođe, evo tu možemo samo da budemo malo oprezni. Da ćemo sve od sebe da mi imamo radni materijal, sama procedura i to sve. Neće da me smijem, dobro, hvala. Samo se, znači, ko je za to da donesemo, znači, zaključak da ministarstvo obrazovanja do kraja ove školske godine zadužujemo da iduće školske godine donese zakon o osnovnom odgoju obrazovanju u osnovnoj školi, pa ćemo poslije glasati o srednjoj školi. Da bismo razumjeli, znači, ko je za to, da zove završa, ko je za? Hvala vam. Ima li netko protiv, sudržan, ovaj dio vlade i vas? Imamo i vješnje mjesto. Hvala vam. U kraju iduće školske godine, tako, dobro, hvala. Onda je gotovo moguće, znači da se uspada da izmjene dopune zakona u osnovnom školstvu i zakona u srednjoj školi, da nema ništa novo dodati, pa na kraju pitanja. Hvala vam, evo, otvara raspravu, joj već vidim da se gospodin Leko javio i vidit ćemo ko će dalje još. Gospodin Leko, izvolite. Zahvaljujem predsjedniče i još jedan pozdrav srdačno svima. Klub zastupnika HDZ-a Biš u županijskoj skupštini i na ovaj zakon daje amandmane. Znači, amandmani na prijedlog zakona izmjena dopuna zakona o odgoju i obrazovanju u srednjoj školi. Amandman prvi članak, četvrti prijedloga zakona izmjena dopuna zakona o odgoju i obrazovanju u srednjoj školi briše se obrazloženje radi. Amandman člankom 16. prijedloga zakona izmjena dopuna zakona o odgoju i obrazovanju u srednjoj školi briše se radi dorade. Članak, amandman 3. Članak 17. prijedloga zakona izmjena dopuna zakona o odgoju i obrazovanju u srednjoj školi mijenja se i glasi. Iza članka 88. dodaje se novi članak 88a koji glasi prelazak zaposlenika s jednog radnog mjesta u drugo radno mjesto u istoj školi. Zaposlenik škole koji je zasnovao radni odnos na neodređeno vrijeme može prijeći s jednog radnog mjesta na drugo radno mjesto ukoliko ispunjava uvjete za to radno mjesto. Pod dva kriterija i način prelaska iz stavka prvog ovog članka određuje se pravilnikom o radu škole. Obrazloženje radi jasnije razvijanje normiranje. Amandman 4. U skladu s amandmanima 1, 2, 3 na prijedlogu zakona izmjena dopuna zakona o odgoju i obrazovanju u srednjoj školi potrebno je izvršiti renumeraciju svih članaka prijedloga zakona. Obrazloženje iz nomotehničkih razloga. Zahvaljujem. Hvala vam, gospodine Leko, zastupnik Bandić. Zahvaljujem, obzirom da se radi o istoj stvari, neću duljiti. Dakle, molio bih samo skupštinsku službu da ne upućujem na proceduru, obzirom da se radi o povlačenju toga člana. Evo, zahvaljujem. Uistinu vam hvala. Da li se još neko dalje za raspravu?
ništa, koliko vidim, ima nam je sve jasno. Ja zaključujem raspravu, evo sad ćemo kopirati amandmane, podijeliti vama. Tako da Vlada se može izjasniti. Evo, Vlada je već ranije se konzultirala po ovom pitanju i prihvaća sve amandmane koje je predložio klub HDZ-a. Ja, hvala vam, kratko i jasno. Sad ćemo svakom vladu pojedinačno glasati. Vjerujem da ste i dobro upamtili. Tko je za da usvojimo amandman broj 1 od gospodina Leke koji je predložio Vlada svima? Tko je za? Ima li neko protiv? Suzdržan? Jednoglasno smo usvojili. Hvala. Tko je za da amandman broj 2 gospodina Leke usvojimo? Tko je za? Hvala. Netko protiv? Suzdržan? I amandman broj 2 jednoglasno. Tko je za da amandman broj 3 gospodina Leke usvojimo? Tko je za? Ima li netko protiv? Suzdržan? Konstatiramo da smo i to jednoglasno. I tko je za da amandman broj 4 usvojimo? Tko je za? Protiv? Suzdržan? Gospodin Banac, vi ste vjerojatno zabili, jel? Suzdržan. A suzdržan. Ne, nije ovo treći amandman. Nije ovo četvrti. Četvrti, onda sam za. Dobro, i ovo smo jednoglasni. Treći je bio za. Je. Mora ima biti sanjama svima. Dobro, i ko je za? Da, prijedlog zakona, izmjenama i dopunama zakona, u odgoju i obrazovanju, u srednjoj školi, skraćenje vodstva, kuzove amandmane, usvoji. Tko je za? Ima li neko protiv? Suzdržan, uz jedan kraj, suzdržan smo osvojili. Evo, hvala vam, drago mi je da smo ovo sve osvojili.